Koji god posao radili, iznimno je bitno u kakvom ga prostoru obavljate. Ukoliko prvenstveno na svom radnom mjestu sjedite, svaki će vam medicinski djelatnik naglasiti važnost stolice u kojoj provodite veliku satnicu. Nebitno je li to pogon ili ured, po pitanju stolica svakako odaberite najbolje. A kako bi vam olakšali, otkrićemo vam gdje se najbolje stolice, ali i ostali uredski i industrijski namještaj nalazi. Poduzeće Larix već je 15 godina zastupnik AG-a, švedskog renomiranog proizvođača takvog namještaja, i već dugi niz godina kataloškom prodajom uskrbljuje kako poslovne i industrijske prostore, tako i one obrazovne. Prilika je to da na jednom mjestu pronađete sve za svoje poslovne prostore. Od radnog stola do već prije spominjanih stolica, raznih ladičara, polica, pa do onog industrijskog i skladišnog namještaja. Uz bogatu ponudu, Larix i AG nude još mnogo toga. Također smo isto usmjerili se i vlastitoj proizvodnji, znači da baš kupcu pružimo ono što on treba. Također radimo izmjere prostora ili izlazimo na terene i slušamo njihove ideje, savjete, kako poboljšati sam namještaj i zapravo što pružiti, što ljudima treba. Pa u sad zadnje vrijeme dosta je kod opremanja skladišta sa paletnim regalima, viličarima, tu je sad dosta prodaja porasla, odnosno potražnja za tim proizvodima. Kupci u Larixu nisu samo zadovoljni s AG proizvodima, nego s cijelom uslugom. Naime, ovo je jedno od rijetkih poduzeća gdje ćete biti na prvom mjestu, ali s minimalno briga. Na vama je samo da odaberete što želite, a vrijedni djelatnici Larixa te će visoko kvalitetne proizvode dostaviti na vašu adresu. A nakon što vaš poslovni, industrijski ili skladišni prostor urede, mogu se pobrinuti da vam u njemu bude i toplo. I to uz pomoć infracrvenih grijalica koje emitiraju sunce. Ove grijalice su preporučile praktično u svim prostorima, posebno ako su poluzatvoreni ili otvoreni prostori gdje ima vjetra, znači pošto se ne grije taj topli zrak i ako puhne vjetar ode topli zrak, one su dobre baš u takvim prostorima, ali zanimljive su i u velikim prostorima poput crkve ili u industriji za zagrijavanje hala velikih, i to posebno ciljanih dijela hale gdje ljudi rade, a ne gdje su strojevi ili roba koji ne treba grijati. Zanimljivo je autolakirnicama za sušenje laka. Primjena je praktično bezgranična. Ovakav su način grijanja prepoznali ugostitelji, koji uz pomoć infracrvenih grijalica doslovno produžuju sezonu terasa i vanjskih prostora. No toplina nije jedino što ovi uređaji nude. S time da naše grijalice imaju još jedan dodatak, one su zanimljive i u ljeti. Znači kad je hladno vrijeme onda se grije, a kada je ljeti, kada je vruće, onda imamo jedan posebni dodatak koji ispuhuje paru, vodenu paru i hladi. Znači naše grijalice su i za grijanje i za hlađenje u jednom uređaju. Sada smo vas sigurno zaintrigirali, pa se pitate je li vaše dosadašnje grijanje i hlađenje životnog prostora bilo najpametniji odabir. Ovakva grijalica prije svega štedi vašu energiju, ali i brine za vaše zdravlje. Kod ove grijalice ne troši zrak, nema nikakvih posebnih šumova, neugodnih, nema opasnosti za ljude. Inače, ovaj infracrveni spektar se koristi i u zdravstvu za liječenje, znači one pozitivno djeluju na ljudsko tijelo u odnosu na ostali način grijanja. Uz sve to i cijena je prihvatljiva. Doduše, ovako ćete grijalicu platiti nešto više od onih običnih koje zagrijavaju zrak, no riječ je o dugoročnom ulaganju, jer uskoro nakon ugradnje osjetit ćete poboljšanje svog kućnog budžeta. I ako usporedimo jednu plinsku grijalicu i iste snage ovakvu našu infracrvenu grijalicu, ako uzmemo u mjesec dana da zagrijavamo jedan prostor, vi potrošite struje i do 6 puta manje vrijednosti energije nego da plaćate plin. Dovoljno je ovo razloga da već od sutra počnete razmišljati o toplijem, sigurnijem i zdravijem domu ili uredu. A kada se odlučite za promjene, bit će dovoljno da posjetite ovu internet stranicu www.larix.hr i uvjerite se u najbolja rješenja.